Da, postoji jedan rizik ako imate masnu bolest jetre, ako imate masni hepatitis koji je napredovao do ciroze, da svakako imate povećani rizik za razvoj hepatocelularnog karcinoma jetre. Zato naglašavam da su potrebni ovi preventivni pregledi koji će poslužiti za rano otkrivanje nekih poremećaja koji se mogu početi ranije liječiti i može se djelovati na prevenciju razvoja hepatocelularnog karcinoma. Ako vi imate povišene masnoće, ako imate dijabetes, ako imate poremećene jetrene probe, znači treba djelovati što se tiče dijetne terapije, što se tiče prekomjerne tjelesne težine, što se tiče nekih drugih ostalih uzroka, treba djelovati na njih da se smanji rizik od nastanka karcinoma.